U posljednjih 5 godina u Prijedoru je znatno povećan broj automobila. U 2016. godini registrovano je 38.000 vozila, što je za 32% više nego u 2012. Od parking mjesta na godišnjem nivou budžet se inkasira 350.000 maraka. Prijedručanin Ejub Glamočanin, vozač je 40 godina. Da bi izbjegao gužve u saobraćaju i potragu za parking mjestom, kaže često auto ostavi kod kuće i na put do posla uputi se pješke. Mora se puno tražiti parking mjesto da se pronađe i da je, ja mislim, to jedno veliki problem ovog grada. Nova parking mjesta nisu neophodna, kažu u gradskoj upravi. U sezoni godišnjih odmora gužve su još veće, ali parking više može se naći u drugoj zoni centra grada. Na parkiralištu ulicu Majora Milana Tepića, na parkiralištu kod stadiona, na parkiralištu kod socijalnog, znači jednostavno tim parkiralištima koja su malo dalje od centra grada. Stanje putne mreže je ista i znate u kakvom je stanju, a statistički pokazatelji pokazuju da je stanje u oblasti bezbjednosti saobraćaja dosta dobro. Prema nezvaničnim podacima u Prijedoru je oko 2000 dostupnih parking mjesta, dok je u naplati oko 570 parking mjesta. U prvoj polovini 2017. godine od naplate parkinga u budžet grada inkasirano je 174.000 maraka.